Dobar dan. Evo me u Arseju, kod njih je nova godina uveliko počela. To su sve neke prekrasne party haljine, svjetlucave kombinacije. Svjetluca se sve, i haljine, i kapice, i cipele. Prekrasnih tu stvari ima. Na ovom centralnom podijumu, da tako kažem, su neke prelijepe kombinacije. U tamno plavoj, kraljevski plavoj boji, i ovo je neko petrola i zeleno, ima tu puno šljokica, nekih lijepih tutu suknjica. Čipkani stvari, ove prekrasne hlače koje sam probala kao imitacija kože, fantastično izgledaju. Sve se svjetluca, stvarno je krasno. Ima jako puno stvari, tako da se ne mogu puno zadržavati, nego ću ovako da proletim. Ovdje je moj omiljeni Cruella de Vil odjeljak sa nikada prolaznim stilom Pepita uzorka, koji ja naprosto obožavam i koji je fantastičan upravo u kombinaciji sa ovim jarkim nijansama. Ovdje u Orseju su odebrali ovu ružičastu baš pink i ovu jarku plavu. Ove godine moj omiljeni dodatak definitivno je od vještačkog krzna ove stole i svi ostali mogući dodaci. Oni imaju baš u raznim bojama. Evo, pogledajte, znači to je jarka, plava, ružičasta, ovaj zelena i ovi prekrasni dodaci u tom pepitastom dijelu. A sad ću proći ovamo, ovdje još nešto iz party kolekcije, imaju stvarno ovaj veliki izbor haljina, prekrasnih materijala, uglavnom je to onako kao neki pliš baršun, sve je mekano, divno, pravo zimsko, ovo je prelijepa čipkana haljina, tamno plava. Suknja kao neka satenska, boje odmah, vidim i odmah da vam kažem, veze nemaju, znači ove koje ja gledam kroz ekran i ove koje su uživo, ogromna je razlika, tako da ćete najbolje vidjeti kad dođete uživo, a doći ćete sutra, jer je sutra Black Friday, crni petak, ovaj pravi crni petak i veliko sniženje, tako da možete sve ove stvari da kupite za mnogo manje novca. E vidite, i ove sve vestice imaju neke prekrasne svjetlocave ukrase. Tu imate neke zimske jakne. E sad ću da se preselim na ovaj ovdje dio, to je prekrasna neka petrola i plava zelene, naravno divna stola u toj istoj nijansi. Opet neka lijepa haljina sa nekim slatkim sjajnim bobicama. Prelijepa je s ovom mašnom. Bože, kako ja ovo nisam vidjela kad sam probavala. Probala sam milion stvari, vidjet ćete. Ovaj topić, on je prelijep, ima gore čipku i dole od ovog dijela. Kombinovala sam ga s istom takvom šljokasnom suknjom. Ova bundica ubija. I kaput s ovim krznenim dodacima. Šljokasta ova haljina na preko, prekrasna, nju sam probala. Jako puno svjetlucavih tunika, vestica, bundica, nema čega, nema. Ovo je kao neka bunda bolero, prekrasno izgleda. I ovaj mi je sladak bolerić kao dlakavi mali u ovoj prelijepoj boji sa ovim ukrasima. Tu su još neke čipkane stvari. Prekrasan ovaj sako sa čipkom koji sam probala i na fotografijama se uopšte ne vidi da je čipkani. Zato je vrlo bitno uvijek snimiti video zato što se na fotografijama uopšte ne može dočarati nekad ni boja ni materijal. E, ovo je sad najnovija zvijezdana ova kolekcija. Prekrasno je sve sa ovim sitnim zvijezdicama. Svjetlucavo, prelijepo, suknjice i uglavnom ove lijepe bluzice. Tu je još jedna bundica koja je utoliko slađa od ovih ostalih što nazad ima kapuljaču. I nju sam probala i na slici se ne vidi da je sa kapuljačom. A zato vidite ovdje, prekrasna, prekrasna haljina. Obožavam ovaj ovdje skupljeni dio i savjetujem svim damama koji imaju problem s tim dijelom na struku ili stomačićem, ovaj, sa viškom nekim tu, da to uvijek mogu sakriti tim haljinama koji su na preklop i imaju nabor. Ovo je prekrasna bluzica sa nekim cvjetnim aplikacijama, prekrasna reljefne hlače. E, ovo su lijepi džinovski džemperi i od njih također dobijete zvjezdice, ovaj kao brošić koji možete da zakačite. Ovo su prekrasne satenske hlače, tako se svjetlucaju, savršeno izgledaju, skroz uske. Isto jedna lijepa bluzica od tila. Probala sam ovu suknju, ovo je zakon. Kao neka debela mreža, to se tako svjetluca i slaže se savršeno uz moj lak. Prelijepa jedna crna bluza s ovim obrubom. Puno svjetlucavih stvari, a ovdje je mali milion džempera koji se svi presijavaju, prelijepi su. Ovi su super fora, imaju ispod kao već košulju i na rukavićama vidjet ćete isto kao viri rukavice ovom preslatkom mašnom. To su ti džemperčići. E sad ovamo isto imate puno džempera, s ove strane puno suknjica, kao što vidite različitih motiva. Prekrasan ovaj fazon kao 70. S ove strane su sakoji. I pamučni, i kao do somota, vidite.
ima stvarno raznih boja i modela. Tu su rolkice, majčice, super su mi ove sa biserčićima, to je totalni hit ove godine. E sad, tu je ovaj dio sa nakitom, ovo mi je prekrasno, tu imate puno prslučića, imate i ove kao neke vunene tekstilne i ovi koji su kombinacija pletiva i krzna, stvarno su slatki. Ja sam probala jedan ovakav, evo ovaj bež. Super izgleda. E, ovdje je već party program, da tako kažem. Tu imate ove lijepe kombinezone. Dole je prelude cipelice sa perijem. Njih sam probala. Preslatke su zaista. E, sad da se vratim gore. Vidite, tu imate i ove klasične ovako haljine pencil kroja. Svjetlucave. I mala ova bolera sa kojiće. Bluze, svašta nešto lijepo. Ja se uvijek zalijepim za ove svjetlucave stvari, to je kao neka rolkica sa tim ukrasnim cirkončićima. I ovdje su neke bobice. Ova haljina je prekrasna. Uzorak je prelijep, kombinacija neka roze, srebrne i crne. Ova je bluza isto prekrasna, kao trikotaže, rasteziva sa puno ovih nekih cirkončića. Kao što vidite, toga je jako puno. Ja bih ovdje vjerojatno ostala cijeli dan vam pokazujući šta sve ima, pa se nadam da ste uspjeli iz ovog mog ovakvog prikaza da osmotrite bar mali dio. Ovdje su sad neki isto kaputići i vestice, kombinacija crne, bijele i crvene. Imate super ovih karo fazončića. E, s ove strane isto kao neki bolero. Prekrasan ovaj svjetlucavi, njega sam isto probala, pleteni. Hlače s ovom sjajnom trakicom sa strane, ima mnogo čipke. Ova je haljina prelijepa, nju sam isto probala. Svjetluca se, to se na slikama isto ne vidi, ali evo na videu se odlično vidi. I ovo mi je fantazija, ovaj pliš s ovim malim bobicama, baš je fora. E, ovaj ostatak ću vam pokazati ovako iz daleka. Tu su standardno onako farmerki, malo sportski, da kažem, outfit. Ove super ovaj karo košulje. S ove strane imate, ćao cure, s ove strane imate ovaj puno, puno jaknica. Kao što vidite, svih mogućih oblika, dužina, veličina i širina. Tako da, ovaj, ako ste u potrazi za zimskom jaknom, ovdje je stvarno izbor ogroman. I jakni, i kaputa, i mantila. Kao što vidite, toga je jako puno. A tamo u ćošku, kao i uvijek, business style. Eto, ja se nadam da ste uspjeli da osmotrite sve. Sve što ovo sad vidite ovdje u Orseju, sutra je na sniženju 25%. Samo je ovaj mali dio tamo koji je već snižen, on nije na sniženju jer je već snižen. Eto, to je to. Nadam se da nisam bila dosadna, da ste uspjeli puno toga da vidite. Probala sam i ove šal. I da se vidimo sutra u Orseju. Ljubim vas puno. Ćao!